gdje su se radnici, službenici u pravosuđu pokušali izboriti za svoja prava. Dobili su određena obećanja od strane vlade koja, kako sada stvari stoje, neće biti ispunjena. I nama, i to treba jasno reći, prijeti još jedan štrajk u pravosuđu, iako se od onog koji se dogodio početkom ljeta još uvijek nismo oporavili. Zaostaci su se gomilali, primjerice trgovačka društva se nisu mogla registrirati nekoliko mjeseci. Čak i kad je štrajk završio, ljudi su čekali mjesec ili dva prije nego što im je bila napravljena registracija. Koje su tu štete za hrvatsko gospodarstvo ne treba niti govoriti. Međutim, već nakon tog štrajka počelo se događati da brojni službenici nezadovoljni svojim statusom u pravosuđu to pravosuđe napuštaju. A svatko ko imalo zna kako sustav funkcionira, zna da je džaba imati suce ako neće imati tko otpremiti pozive, pripremiti ročište i odraditi sve one druge radnje koje su potrebne da bi se sudski postupci nesmetano vodili. I sad, nakon svega toga, ova potpuno nesposobna i nekompetentna vlada te službenike, jer su se drznuli dignuti glavom, kažnjava. I ja se ne mogu oteti dojmu da to nije slučajno. Da se ovdje radi o sustavnom uništavanju jedne grane državne vlasti zato što vladajućima, HDZ-u, odgovara da pravosuđe u Hrvatskoj ne funkcionira. A to nas onda dovodi do ovog aktualnog izbora za glavnog državnog odvjetnika. Neću reći za glavnu državnu odvjetnicu jer su svi kandidati koji su se javili muškarci, tako da ako ovaj natječaj bude proveden do kraja, evidentno je da ćemo dobiti glavnog državnog odvjetnika. Niti jedan od četvorice koji su se prijavili ne jamči da ćemo mi na čelu Državnog odvjetništva Republike Hrvatske imati osobu koja će znati kako posložiti sustav koji bi trebao biti najveća brana korupciji u Hrvata. A znamo koliko je korupcija u Hrvata u ovom trenutku raširena i koliko predstavlja problem za funkcioniranje naše države, odnosno našeg društva. Međutim, kao da sve to nije dovoljno, da četiri kandidata koji su se javila, koji ne jamče da će državno odvjetništvo doista biti samostalan sustav za progon kaznenih djela, mi imamo postupak koji je potpuno netransparentan. Na odgovore, odnosno na pitanja koje su im uputili iz medija, iz vlade recimo nisu htjeli odgovoriti hoće li sva četiri kandidata čije su prijave valjane uputiti Hrvatskom saboru. Iako je zakon tu potpuno jasan. Dakle, HDZ, koji je 2022. mijenjao zakon, zbog svojeg sukoba sa predsjednikom Republike i izborom predsjednika Vrhovnog suda, danas ne želi javno reći hoće li taj zakon koji je prije dvije godine donio poštovati.